Dobar dan, narode. Dobar dan. Evo, došla nam je ekipa iz Splita i okoline. Aha. Da pogleda ovu našu divljinu, lijepu. Šta vas najviše zanima na Udbini? Ante je vođa puta. Ante, predatili smo malo, tema našeg križnog puta je strajanje Hrvata kroz povijest i mi za ne treba dodatno objašnjavati u čega ovo područje karakteristično zato. Od Trbavske bitke na ovom. Da. Do Domovinskog rata. Da. Drugog svjetskog rata, Svete Lucije i tako dalje kad su prognani. Vi ste mladi ljudi i lijepo vas je vidjeti u grupi kako se družite, hodate, kako ste se odmakli od ovih internet zezancija. To je pohvalno. Evo, možete reći nešto o sebi više, ko želi. Možeš ti negi malo ovaj tim? Slobodno, reklamirajte što želite. Evo, mi smo Planinarski križni put, djelujemo na području Splita u organizaciji zajedno sa Studentskim katoličkim centrom u Splitu. Ovo će nam sad biti 18. Planinarski križni put. I znači obilazimo dijelove Hrvatske, upoznajemo mlade sa hrvatskom povijesću, sa prirodom i sve to kroz vjeru. Eto, lijepo od vas. Još netko? Pa ne znam šta još reći, svake godine se održavaju dva planinarska križna puta. Jedan bude u 10. mjesecu, drugi bude prije za vrijeme korizme. I za svaki planinarski križni put odaberemo nekog sveca kojeg mi smatramo za taj put. Mm-hmm. Što ste sad odabrali? Sve svete. Sad su svi sveci. Mogli smo i Milko predložiti da je proglasi se svecom kakav je težak križ nosila kroz život. Eto, bit će vam molitvama. Hvala vam puno.